1958. i njegov pomoćnik, igrač koji je također osvojio zlatnu medalju, ali kao igrač i Ljubljani na svjetskom prvenstvu. Dakle, Skansi je dobio drugu zlatnu medalju, a sada je prima i naš Ćosić, jedini naš igrač koji je nastupio na 4 svjetska prvenstva. Dakle, našim igračima medalje, našim igračima veliki pehar, našim igračima mali pehar, svi pehari našim igračima, svi naši igrači su, sve počasti dobili su naši reprezentativci, oni su to zaslužili. U ovim trenucima je zaista lijepo i sretno biti Jugoslaven ovdje u Manili. Evo sada naših igrača koji se fotoreportere slikao sve sa našim igračima. Biće to i za naše igrače, i za predsjednika Međunarodne košarkaške federacije lijepa uspomena.